Dobar dan svima, evo lijepi pozdrav i Zdravki i Branku i Olegu i naravno Tomi. Ivan Anušić danas nije s nama jer je na NATO summitu u Washingtonu. Pred nama su za dva dana neposredni izbori za najuže vodstvo stranke, za 6 najviših dužnosti. Kao što je rekao zamjenik predsjednika HDZ-a, gospodin Medved, sukladno statutu, naš statut je predvidio da se 6 mjeseci nakon održanih parlamentarnih izbora održe izbori za ovo najuže vodstvo stranke, koji je postojeći mandat dobilo na zadnjim unutarstranačkim izborima koji su bili 15. ožujka 2000. A zbog korone i niza drugih okolnosti smo statutarnim izmjenama odlučili da ovaj mandat traje do iza parlamentarnih izbora. Ovaj vikend koji je pred nama koincidira i sa vikendom od prije 8 godina, kad sam po prvi put izabran također neposredno glasovima članova i članica HDZ-a za predsjednika HDZ-a, točno 8 godina, i nakon ovoliko izazova koje smo imali u razdoblju iza nas, kako za državu, za društvo, a i za stranku, odlučili smo ovaj tim koji zajedno skladno i po mom sudu kvalitetno djeluje u vođenju Hrvatske demokratske zajednice nastaviti sa timom koji pobjeđuje. Tim koji pobjeđuje se zvao 2020. godine Odvažno za Hrvatsku. Tada smo procijenili da je to prava poruka jer smo bili tada u situaciji da je svijet, a i Hrvatsku, pogodila pandemija, da su se počeli nazirati velike ekonomske i socijalne posljedice tog konteksta. Par dana nakon naših izbora dogodio se i potres u Zagrebu, pa potres u Petrinji, pa posljedice na naš način života, nakon toga energetska kriza, inflatorni pritisci, ruska agresija na Ukrajinu, što je izazvalo nas da kao vlada, parlamentarna većina, primjenimo nerijetko politici državnog intervencionizma i različitim oblicima potpore kako bismo sačuvali socijalnu koheziju. Hrvatska demokratska zajednica je u tom periodu po meni pokazala ogroman stupanj odgovornosti, niko nije ostao po strani, gospodarski smo napredovali, danas je Hrvatska zemlja koja ima najviše zaposlenih ikad, najmanje nezaposlenih ikad, BDP nam je ovih 8 godina narastao za 30 milijardi eura u apsolutnom iznosu, per capita s 11,5 tisuća na 20 tisuća. U, možemo reći, registratoru naših postignuća nalaze se i članstvo u europodručju, u šengenskom prostoru, u europskom stabilizacijskom mehanizmu. Pred vratima smo zadnjeg velikog međunarodnog strateškog cilja, to je članstvo u OECD-u. Također, iza nas su ogromni, kapitalni, veliki infrastrukturni projekti koji su Hrvatsku promijenili na bolje. Iza nas je Pelješki most. Vidjeli ste jučer u Sisku, u 9. mjesecu se završava i autocesta do Siska, koridor 5C koji je sporio Hrvatsku Baranju sa mrežom autocesta, most na Svilaju, most na Gradiški. Druga cijev tunela Učka će biti također puštena u promet u rujnu ove godine. Prema tome, broj aktivnosti koje smo učinili, LNG terminal na Krku, investicije u energetsku infrastrukturu, a pritom su s nama i Rafali, od sredine ovoga mjeseca za Croatia Airlines stižu novi Airbusevi A220, dakle modernizacija zračnog prometa i ulaganja u svim mogućim aspektima regionalnog razvoja, poljoprivredne politike, zaštite okoliša. Hrvatska je danas, a zahvaljujući našem vodstvu i odlučnosti, zasigurno u boljoj poziciji nego što je bila prije 8 godina. Građani su to potvrdili, i to na ogromnoj izlaznosti na izborima za Hrvatski sabor, i to u jednoj atmosferi histerije i kreiranja lažne krize, lažne katastrofe u Hrvatskoj, koju je prije svega kreirao kršitelj Ustava i njegovi jataci, koji su stvorili atmosferu kao da u Hrvatskoj otprilike nemamo što jest i da situacija nije nikad gora i da treba maknuti s HDZ s vlasti. To je bilo ozračje koje su onim potezima pa i glasanjem u srijedu željelo kreirati u travnju, a u biti u Hrvatskoj nije bilo nikada bolje. Dakle, to lažno fabriciranje krize nije uspjelo uz nevjerojatno kršenje Ustava, ne samo podcjene Ustavnog suda, nego svih ustavnopravnih stručnjaka, uključujući i ustavnopravne stručnjake, prononsirano
lijeve političke provinijencije. To je Hrvatska ovoga proljeća. Hrvatska koja je zaista vidjela dvije Hrvatske, jednu agresivnu rušilačku, koja intenzivno razbija saborski inventar u listopadu prošle godine dok ja držim izvješće o stanju nacije, to je izvješće o radu vlade, gdje se želi poslati poruka. Nije Hrvati vama bitno to što govori vlada, bitno je da mi kreiramo atmosferu onog lončarenja koje su radili aktivisti ovdje u Zagrebu prije lokalnih izbora 2021. Dakle, ista agresivna, rušilačka i razbijačka metodologija koja je postojala tada, htjela se primijeniti na našu vladu, ali nisu uspjeli. HDZ je dobio 35%, uvjerljivo pobjedio na parlamentarnim izborima, obnovio povjerenje nakon ovako dva teška mandata i niz kriza s kojima smo se suočili, i onda pobjedio i u onom postizbornom pripetavanju, gdje je ljevica tražila iskru oka u oku DP-ovaca, sjećate se te patetične epizode hrvatske politike, a sada nas kao optužuju da je zahvaljujući nama DP na vlasti. A gradili su koridor sanitarni oko nas. A istodobno željeli su onima koji su za njih krajnja desnica. To je slika hrvatske političke scene danas. I o tome ćemo jako puno govoriti danas, a i u periodu koji je pred nama. I što se onda dogodilo? Od te sveopće histerije koju je kreirao prije svega kršitelj Ustava i oni koji su ga podržavali, a bilo ih je puno, nacija koja 17. travnja napravi sliku svog stanja i atmosfere, izađe na izbore sa 62,5%. U ozračju koje se želi kreirati da se pomete HDZ s vlasti. Ide ponovno na izbore za 5 tjedana, a među vremenu smo mi formirali treću vladu, kršitelja Ustava u europskim izborima nema. U medijskom prostoru, što je tema europskih izbora? Ja sam bio u toj kampanji svaki dan, 40 dana. Jedino pitanje koje se mene pitalo je ko će biti predsjednik Odbora za ljudska prava. Niko me nije pitao ništa o bilo kojem aspektu europske politike, proračunske, kohezijske, prometne, međunarodne, Rusije, Kine, Amerike, bilo će, ništa, niti jedno pitanje 40 dana. Ali je bitno ko će biti predsjednik Odbora za ljudska prava. Jedino političko pitanje koje se mene pita kao predsjednika vlade, predsjednika HDZ-a i nositelja liste za europske izbore. I sad pogledajte empirijski dokaz lažne krize 17. travnja. 62,5% Hrvata izlazi izbore 17. travnja. Ponovo nacionalni izbori za 5 tjedana. Nema kršitelja Ustava. Mediji gotovo da ignoriraju europske izbore. I cik, kao da ste iglom probili balon, ta lažna kriza i katastrofa nestaje, izlazi samo 21,5% birača. Znači, da je stvarna kriza, onda bi na ovoj izbori valjda izašlo 100% birača i ne bi niko glasao za HDZ. Tako je trebalo biti, ako ono bila istina. A budući da je bila prevara i laž, i to isfabricirana, isprojicirana prevara i laž, onda je na ove izbore izašlo 21,5%, a mi smo dobili pola mandata od 12, 6 od 12. Inače, najbolji rezultat na razini Europske pučke stranke u svih 27 država. Nijedna naša sestrinska stranka, osim na Malti, ali tamo su samo dvije stranke, nije osvojila 50% mandata. To su činjenice s kojima se mi suočavamo. I sada, nakon pobjede 17. travnja, pobjede formiranjem vlade 17. svibnja, pobjede na europskim izborima 9. lipnja, smo unutar stranačkim izborima sa istim timom kojim pobjeđuje. Kogod je htio unutar HDZ-a mogao se kandidirati, ali nije, jer su, pretpostavljam, ljudi koji možda imaju neke ambicije procijenili da ovaj tim koji dobija. A kad tim dobro igra, onda ga se ne mijenja. To je kao i u sportu. I stoga želimo da za 2 dana što veći broj naših članica i članova sudjeluje na ovim neposrednim izborima, da nam još jednom da snažni demokratski legitimitet članstva za rad iduće 4 godine. Rad prije svega za Hrvatsku, za svakog hrvatskog čovjeka, za hrvatsko gospodarstvo, za suočavanje s krizama, za socijalnu koheziju, ali i za jačanje Hrvatske demokratske zajednice. HDZ je povijesna stranka za Hrvatsku. Stranka predsjednika Tuđmana, stranka hrvatskih naših utemeljitelja, hrvatskih branitelja, stranka koja u presudnim trenucima vodila sve bitne i snažne procese. Voditi HDZ, što će nama se dogoditi praktički u razdoblju od 12 godina, ogromna je čast i odgovornost. I ta odgovornost prije svega zahtjeva demokratski legitimitet. Zato izbori jesu sada odmah nakon izbora, što je jedino ispravno i logično. Takva situacija stavlja na stabilnu političku situaciju unutar stranke,
Spremit ćemo se za sabor stranke koji će biti ove jeseni gdje će se birati ostali članovi predsjedništva, dakle njih 10 i članovi nacionalnog odbora, kako bismo bili spremni za iduće izborne izazove, njih imamo dva, jedni su predsjednički, drugi su lokalni izbori. Mi ćemo već ove jeseni u dogovoru sa našim županijskim organizacijama, njima posebno zahvaljujem i to osobito predsjednicima županijskih organizacija koji su nas sjajno primili diljem Hrvatske zadnjih 2,5 tjedna i atmosfera je bila, budući što bili zatvoreni sastanci, po meni nikada bolja, nikada otvorenija i nikada sadržajnija u raspravi sa kolegama. Želimo da stranka definira sve svoje kandidate za župane, za gradonačelnike, za načelnike dovoljno rano, bilo da su oni trenutno na tim dužnostima ili da idu izabrati nekoga drugoga koja je na toj dužnosti, kako imali dovoljno vremena za kampanju. Jednako tako ćemo nakon ovih izbora pristupiti temi predsjedničkih izbora, odlučiti se za kandidata, kandidatkinju, vidjeti koji koncept je najbolji. Ono što znamo, znamo da 2/3 Hrvata žele promjenu u instituciji predsjednika Republike, što mislim da je normalno, jer je ovaj aktualni pokazao prvo da krši Ustav, drugo dolaskom na glavni odbor SDP-a pokazao da nije ono što predsjednik treba biti, a to je biti predsjednik svih građana, nego samo jednog dijela, pa ako se neko ponaša tako, onda je najbolje da tog koji je tamo zamijenimo s nekim drugim koji će zaista biti predsjednik svih hrvatskih građana. U tom pogledu ćemo voditi konzultacije, vodit ćemo konzultacije i sa drugim strankama, partnerima, jer želimo da taj kandidat ili kandidatkinja ima najširu potporu. Stranka je, što se tiče unutarnje organizacije, itekako konsolidirana, financijski je stabilna, sva izvješća koja se odnose na izborne cikluse od Državnog izbornog povjerenstva pa do Državnog ureda za reviziju su pozitivna. Ona govore o tome da poslujemo, i tu zahvaljujem glavnom tajniku stranke, gospodinu Katičiću, i njegovom zamjeniku, gospodinu Vukoviću, na zaista minucioznom vođenju financija stranke. Nema kredita, nema pozajmica, nema neplaćenih računa, nema dugova i nema ovisnosti o bilo kojem donatoru. Tako HDZ posluje, a i može operirati kao politička stranka, snažno, neovisno, bez ičijeg upliva koji nije u krugu onih koji dobivaju povjerenje članice i članova HDZ-a. To je način na koji vodimo stranku 8 godina, a podsjetit ću, kad sam postao predsjednik prije 8 godina, tada smo bili u minusu, čini mi se, 17 milijuna kuna. Koliki je plus sada, neću govoriti, ali ću reći da smo i nakon svih ovih izbora i troškova koje izbori sukladno zakonu nose i dalje vrlo snažni i jaki. Naša ambicija da naša treća vlada, što je jedinstven slučaj u suvremenoj hrvatskoj političkoj povijesti, vodi računa o ključnim prioritetima, a glavni prioritet u ovoj fazi, jer ovih velikih strateških međunarodnih ciljeva, osim OECD-a, mi sada i da hoćemo nemamo. Mi smo se pokazali principijelnim o svim međunarodnim pitanjima. Znamo da je Rusija agresor na Ukrajinu i da je Ukrajina žrtva. To nije baš bilo svima jasno na hrvatskoj političkoj sceni u zadnje 2 godine. Nažalost, u javnosti ta tema, ko je bio na pravoj strani međunarodnog prava, povijesti i morala, nije dobila neki veliki odjek. To govore ankete koje gledamo i čitamo. No, mi smo tu itekako ispravni. Ono što želimo je u budućnosti baviti se sa ove 4 kapitalne teme za Hrvatsku, to je demografska revitalizacija, zelena tranzicija, digitalna transformacija i obrazovanje. To su 4 temeljne piste, uz ono što je esencijalno za svaku vladu i stranku, a to je baviti se pitanjem životnog standarda, to su plaće i mirovine, baviti se pitanjem stambene politike, koja su ključna pitanja koja muče, tište, brinu ili proizvode očekivanja od svih naših građana, i političke stranke zato i postoje da artikuliraju rješenja za takva pitanja, i mi ćemo u tom pogledu voditi računa da ponudimo upravo ona rješenja koja Hrvatskoj u ovom trenutku trebaju. Naš program, zajedno sa sve izazove, bit će vam dostupan na web stranici, budući da smo jedini tim bez protukandidata, nije bilo potrebe da imamo neke velike troškove za marketinške alate, jer nas svi dobro znaju, a i znaju što govorimo i što radimo. Želim zahvaliti i Tomi, zaista na sjajnoj suradnji do sada, na velikom povjerenju, Zdravki i Olegu i Branku i Ivanu. Mislim da djelujemo kao uži tim izvrsno, stalno smo u komunikaciji, stalno se vidimo. U konačnici, evo, nas je čak 5 i u vladi,
svi su potpredsjednici vlade, što je dobro. Na taj način ta kohezija koja proizvire iz ovoga stranačkog mandata ima svoje refleksije i na izborima za Sabor, pa onda i na legitimitetu u vođenju vlade i upravljanju ključnim resorima. Veselim se nastaviti sa ovim pobjedničkim timom, raditi svaki dan za Hrvatsku. Riješili smo valjda i te tlapnje višegodišnje ovih takozvanih dobronamjernika i dušobrižnika iz oporbe o svakodnevnim spremljenim kuferima za odlasku u Brisel, pa je onda valjda i to sad vrijeme da se prestane trubiti o neistinama. Evo, to je sve. To sam ono što je normalno, dakle, nama su sada ovi izbori prioritet. Meni su trenutno predsjednički izbori za predsjednika HDZ-a. To su nam najvažniji izbori, jer su nam to ljudi koji nam daju povjerenje da donosimo sve kasnije odluke s toga. Kad završi ova subota, dakle ovaj tjedan je zadnji tjedan, ili se rješava se sve, rješava se vodstvo HNB-a, rješava se DSV, rješava se DOV, rješava se zadnje glasanje u Saboru, rješavaju se unutarstranički izbori. Mi smo s time zaokružili institucionalni politički ciklus formiranja nove vlade i početka rada novog Sabora. Imamo dovoljno vremena, radimo ankete, sondiramo različite opcije, različite kandidate, želimo vidjeti ko su oni koji imaju najviše šansi pobijediti. Naravno da je nama to bitno i kada mi procijenimo da smo se odlučili, da smo obavili sve moguće provjere, konzultacije, razgovore, identificirali ko je ta ili taj koji može pobijediti, onda ću vam to reći. To nije nikakvo pitanje žurno i nama inače dinamiku naših i kalendar naših događaja ne diktira niko drugi izvana, nego mi sami. Je li Miro Gavran ušao u uži izbor? To ćete sve čuti kad mi odlučimo u svemu. Miro Kovač na večernji TV-u vas je pozvao da naćete jakog pravog kandidata. Ko? Nisam Miro Kovač na večernji TV vas je pozvao da naćete jakog pravog kandidata, protukandidata Milanović. Hoće li to biti pravi kandidat? To je mudar savjet. Iz oporbe kažu da ako idete s opcijom poput Miro Gavrana, da to znači da ne mislite ozbiljno. Pa ne zanima me oporba. Oporba je mislila da će se kršiteljem Ustava pomest mene i HDZ da ne budemo više na mjestu predsjednika vlade. Dakle, njihova je procjena o tome ili ja idem sutra u Brisel, jučer, prekjučer, prije 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 godine isto se pokazale krive. Ja gledam ko što nudi na hrvatskoj političkoj sceni i volio bih da mogu reći da postoje alternative onome što mi radimo za Hrvatsku da su bolje. Ja ih ovih 8 godina, pažljivo promatrajući, ja mogu reći da sam nadprosječno informiran, nisam vidio. Tako i te njihove lakonske i paušalne komentare ne uzimam u obzir. Što vam ne bi bilo malo mrvu slađe da imate nekog protukandidata, nego ovako sve, unutar stranačke? Može, ali ja nisam, pa sad sam vam objašnjavao to. Evo, recimo da ste vi članica HDZ-a, bili ste vi kandidirali protiv tima koji u zadnjih 8 godina 3 puta pobjedio na predsjedničkim izborima, parlamentarnim izborima, 2 puta na europskim izborima, ima 75% župana, ima 45% gradova, 45% općina i sad je neposredno uvjerljivo pobjedio na ova zadnja 2 izbora. Ko će se kandidirati? Pa nije niko glup. Znači to može politički. Pa dobro, ali... Biste radi figure, radi teatra. Pa ali mi smo omogućili svakome da se kandidira. Ja non stop to govorim. Ako smo nešto promovirali, promovirali smo demokratske procese. Zadnji put smo imali tim koji je htio biti na našem mjestu, pa smo mi pobjedili otprilike 80-20. Što god je htio, mogao se kandidirati. Samo nemate dovoljno ambiciozne članove stranke ili vas se članovi stranke boji izazvati? Mislim, ako je to sad bit ovoga što je naša presica, onda morate ići sad ispitivati njih, ne znam koliko tisuća koji su mogli kandidirati, a nisu, a ne mene, ja sam se kandidirao. Znači, ono što ja radim, radim potpuno transparentno od prvog dana. Od 6. mjeseca 2016. kad sam izašao na televiziju, rekao spreman sam biti predsjednik HDZ-a. U ne baš zavidnim okolnostima. Pad vlastite vlade, odlazak bivšeg predsjednika stranke, rejting 15% i 17 milijuna kuna duga. Tad nije bilo toliko junaka. Što je motiv članova HDZ-a da izađu u subotu? Da se bojite male izlaznosti. Što im je motiv? Nema protukandidata, to mislim. A mislite da je dosta da nas 6 glasa, a ovi drugi da i idemo s mandatom od 6 kandidata. Pa gledajte, kako bih vam rekao, nemojte podcjenjivati HDZ. HDZ je najveća hrvatska stranka. Jedina stranka koja zaista ima stvarnu univerzalnu prisutnost u cijeloj Hrvatskoj.
koji ima organizacije u općinama, u gradovima, u svim županijama, postoji 35 godina, koji je osnovao predsjednik Tuđman. To je ozbiljna stranka. Ljudi koji su u toj stranci znaju zašto su se identificirali sa našim vrijednostima, zašto su se identificirali s našim statutom, zašto su se identificirali sa našom programskom platformom i u konačnici registratorima postignuća. Ova postignuća koja mi imamo ovih zadnjih 8 godina su bila tolika da smo se mi trebali prošetati kroz ove izbore. Kršitelj Ustava je napravio ovo što je napravio, jer je skužio po anketama da ako on baci neku bombu da ćemo dobiti sami više nego dovoljno uz manjine da formiramo vladu. Pa nije uzalud napravljen kaos i pumpanje atmosfere koje je počelo sa razbijanjem saborskog inventara. Znači, ja nisam tu da ne pobjedim fabricirani kaos. To pobjeđujemo lagano. Možda ne toliko uvjerljivo koliko smo realno trebali, ali smo pobjedili. Mi smo tu da rješujemo stvarne probleme hrvatskih ljudi. To je ono čime se mi bavimo. Znači, za razliku od agresivaca i razbijača bez ikakvog rješenja, s metodologijom lončarenja tu po Zagrebu, prenesenom u Sabor i kasnije ovom histerijom gdje mi dolaze ljudi koji su kao neki političari ispred Banskih dvora, gdje je navodno zatvoren Trg Svetoga Marka, i kažu prokletu bandu ćemo izbaciti i zapaliti kao karnevale. Šta je to? To je politička retorika, to je primitivizam, to je divljaštvo, to je sve ono iza čega mi ne stojimo, a sve ono što se u jako vulgariziranoj političkoj kulturi u zadnje vrijeme dopustilo u Hrvatskoj da bude tako kako je, pa mladi ljudi koji to prvi put vide kad progledaju sa 16-17 godina misle da je to normalno. Protiv tih fenomena se moramo boriti. Protiv agresije, mržnje, isključivosti, difamacija, najčešće laži. To je naš glavni zadatak. Mi se ne borimo s njima oko stvarnih tema hrvatske političke ambicije, scene, ekonomije, socijale, financije, što, koju su oni to inicijativu mudru imali, da mi rekli stvarno, vi ste toliko bolji od nas i mudriji, da smo mi zaista tu pogriješili i slabi smo. Nemamo ljudi koji će to reći. To ja još nisam vidio 8 godina. Vidio sam samo agresiju i etiketiranje, stigmatiziranje, dijaboliziranje. Živimo u političkom medijskom prostoru u kojem mladi ljudi misle da je ok, ili si čovjek ili HDZ-ovac, ili Hrvatska ili HDZ, ili mi ili on. To je politički prostor Hrvatske koji ne kreira mi, kreiraju ga oni koji nas mrze. A mi svejedno dobijamo 35%, nakon 35 godina. Međutim, to je tako. Mi ćemo se protiv toga našim rješenjima za hrvatske građane, hrvatsko gospodarstvo boriti. Istina. I radom. Velikim radom. Zato ne podcjenjujte, HDZ ljudi će izaći. Ljudi koji su u politici su mudri ljudi. Ako je neko u politici tu da bi od sebe radio egzibicionista, a da bi onda glumili da imamo protukandidata, kao što neki od vaših kolega komentatora pišu, svak se mogu kandidirati. Ljudi u politici procjenjuju. Šta će nekom sad poraz da izgubi 95-5? Šta ćemo to? U to crtice o karijeri da je heroj? Nije. Nego da je išao tamo bez veze. To je poanta. Jer da smo mi izgubili, možda se ne bi ni mi kandidirali. Pa bi došao neko drugi. Pobjeđujemo. To je bit politike. S obzirom, evo, gospodin Butković kaže 3-0 na kraju godine za predsjedničke izbore, jel imate bar nekog na vidiku? No, imamo više ljudi na vidiku. Koliko? Koliko god treba. Oni koji mogu pobijediti. Vaši kolege su rekli da je ovo najbolje vrijeme u povijesti HDZ-a. Je li to malo hrabra izjava s obzirom da je HDZ u prošlosti i stvarao Hrvatsku i završao pregovore s Europskom unijom? Ne, to smo govorili. Što smo da odvajamo 10 godina stvaranja suverene samostalne Hrvatske kroz zlatno vrijeme, to se ne može mjeriti. Mi smo preostali 25 godina. E, sad nije niko čuo ovo što ste. Mogu ja reći? Ne, ali Branko je rekao da ako abstrahiramo vrijeme 90-ih, vodstva predsjednika Tuđmana, jedinstveno razdoblje za naciju, realno, stvaramo državu, agresija velikosrpskog Miloševićevog režima, okupacija, međunarodno priznanje, oslobađanje, gradnja institucija, to je neponovljivo. To je jedinstveno vrijeme koje ne možemo vratiti. Međutim, on što je htio reći da dobiti 3 puta povjerenje na izborima za Hrvatski sabor nas dovodi u poziciju da mandat traje, kad se zbroje ove godine koje će doći, od tamo 2016. je skoro 12 godina. U tom smislu je rekao da je to vrijeme koje je čak i odnosu na to dulje. I zato je rekao da je jedinstveno. Ne kažemo da je teže. Kažemo da je jedinstveno. Ali
tu se slažemo, je li tako Branko? To je Branko, ja sam malo išao reći što je on mislio reći. I to sam rekao, da. Sada smo dobili predstavnike za DSV, među njima je i Željko Lacković. Mm-hmm. Je li tu bilo prijepora? Bilo je priča oko toga da HDZ baš nije sklon imenovanju, odnosno prijedlogu njega. Ne znam za te priče. Da, nisam, dogovorili smo to odmah. Je li vam sporna činjenica da je on koji je već bio da u DSV-u, tada kažnjen od strane povjerenstva za odlučivanje sukoba interesa? A što? Glasao je za promoviranje unapređenje suca koji je presudio u korist njegovog supruga, ako se ne to. To čak ja nisam znao, pitat ćemo idući put, šta je to bilo. Je li poštovao odluku? Mogu se izuzeti? Hoćemo mu sad reći da pazi na predmete i na suce koji vode predmete koji s njim mogu biti povezani. Ja sam mislio da ljudi vode taj neki račun o tome da su dovoljno daleko od onoga što može biti vezano s njima. Ja kažem na sudbeno, ako može samo da se nadovežem. Dakle, suci Visoki kazneni sud, predsjednik vapi je za većim plaćama sucima, kaže nema dovoljno sudaca. Jeste li računali, hoćete li mu? Nisam uopće to čuo, pa mi smo nedavno imali dogovor sa udrugom sudaca, sa udrugom državnih odvjetnika i znatno povećali plaće u pravosudnim tijelima. Mislim da je taj iskorak što se tiče plaća, dakle, državnih službenika, javnih službenika, vojske, policije, pravosudnih dužnosnika, obavještajnog sustava, takav da nije bilo nikad veći od kad imamo Hrvatske u tako kratkom periodu. Prema tome, mislim da smo plaće povećali, da li je sad svaka pozicija baš zadovoljna, nije. To je realno, ali vidjet ćemo, ima vremena. Jer je priča sa državnim tajnicima da će povećati? Ne, to će biti sve skupa 17. u srijedu, kad će biti vlada, ja sam 18. u Engleskoj, pa ćemo tada, vode se neke još konzultacije, ali to ide sve svojim putem normalno. Puno je partnera, moramo se dogovoriti, ne možemo baš imati 150 državnih tajnika. Pitanje još oko... Jel vam to nešto smeta? Vidite da nešto... Jel neko usporio nešto sa sprintom? Pa nije, ali nije prioritet. Znači, ajde stavimo se u poziciju. 17. travnja su izbori, 17.5. je dobijeno povjerenje u vladi, 9.6. su bili europski izbori i sad su nam unutarstranački izbori. U mojoj hijerarhiji prioriteta, ovo je sad najvažnije. Ovo je tehnikalija. Svi su državni tajnici tamo u svim ministarstvima i rade. Nikakav problem. Sve u zakonskim rokovima i normalnim procesima konzultacije, bez neke drame. S obzirom da nemate protu kandidata, nije li ovo da li baš sad nešto zapravo? To vi mislite. Odite vi svaki dan u nekoliko županija u roku od 10 radnih dana, pa malo promislite o tome što je zahtjevno i kako provodimo vrijeme. Ne vidite sve. Ne možete se staviti u našu poziciju, što ja razumijem, ali ono što radimo, radimo s razlogom. Uvijek nešto postoji neki razlog za što to radimo. Ne radimo tako što će neko sad reći ajde pa sad ću ja se uprtiti kako neko drugi kaže. Ja tako ne funkcioniram već godinama i valjda ste me dovoljno upoznali. A pretjeruje li Domovinski pokret kada se protivi rodnim studijima? Ne znam, pitajte njih. Dobro, što vi mislite? Niste nijedan dan dali decidirati? Svaki dan sam odgovarao. Prvo zato što sam vam rekao točno ono što treba reći neko u mojoj poziciji. Imate programe sveučilišne, imate autonomiju sveučilišta, imate nadležne tijela koje se s tim bavaju. Čekajte, kad smo mi do sada se bavili s programom bilo kojeg studija? Upravo to si pitam. Zašto se vaši koalicijski partneri onda bave time? To njih pitate, nemojte to meni. Je li vam okej da se osnuje takav studij? Neka oni bave se čime god hoće. A zašto vi nećete reći? Zato što sam vam rekao što je moj odgovor. To nije predmet mog interesa. Možete li onda decidirano reći hoće li se ova vlada miješati u autonomiju sveučilišta? Kako da ne, evo, nećemo reći, ovoga zaposlite tu, predajte ovaj predmet, ovom dajte ovu ocjenu i pomaknite ispred. Dobro, sad ironizirate, ali to su vaši koalicijski partneri koji su članovi vlade rekli. Oni su rekli da je dogovor s koalicijskim partnerom da će zaustaviti to ovaj studij. Pa ja sad vas pitam, ne znam, kao skinio partnera i predsjednika vlade. Ja sam sve o tome odgovorio. Niti ću više o tome komentirati. Mislim, postoje ljudi kojima je važno razbijati saborski inventar, nas proglašavati bandom, kriminalcima, izdajnicima, briselskim slugama, jugoslavenima, onima koji su grozni jer surađuju sa srpskom manjinom. Dakle, to je okvir koji mi se lijepi tu. Lupež, korumpiran, izdajnik, sve najgore. Šta me briga što oni sad jedne druge tu loptaju se sa temom koja nije u našoj nadležnosti. Ja ovo što da kažem, to nije oporba, to su vaši koalicijski partneri. Ne. Jedni i drugi su tu.
Znači, ljudi koji su izgubili uvjerljivo izbore, sada se žele vratiti kroz teme koje su u načelu podredne s aspekta prioriteta mene kao premijera. Meni je važno da mi danas radi 1.745.000 Hrvata. Da mi je nezaposlenost oko 85.000. Sad se malo povećala zbog novih srednjoškolaca. I da ja kao premijer mogu reći da u mom mandatu je to najveći broj zaposlenih u povijesti i najmanji broj nezaposlenih ikad. Da mi je projekcija rasta svih nas, HNB-a, međunarodnih institucija, agencija, banaka ovdje, svi kažu da smo iznad 3%. Ako mi je to najbitnije, a vlada za to postoji, da upravlja ovim esencijalnim procesima za ljude, da mi veća plaća, veća mirovina, onda sam ja zadovoljan. Ovo tu je teatar koji ispunjava vaše stranice, jednako na način kao što me niko od vas ništa nije pitao o europskoj kampanji, našem europskom programu, nego ste me pitali ko će biti predsjednik Odbora za ljudska prava. Ne vi osobno, gdje god sam došao. Samo je to bilo pitanje. To je za mene snimka stanja. Znači, snimka stanja aktera koji kreiraju ono što je kao bitno u Hrvatskoj. Ako je nama, nakon 11 godina članstva u Europskoj uniji, bitno, ko će usred kampanje u koju se uključio premijer, samo smo Meloni jašli na izbori, i spreman odgovoriti na svako europsko pitanje, najdetaljnije jer se s time bavim godinama, to ne zanima nikoga, onda je to problem. Onda nije izašlo 21,5% kao što kršitelj Ustava kaže da je to loše. Zato što smo uspjeli predstaviti Hrvatima, mi koji smo bili u izborima, zašto je to važno, ako su glavne teme koje je predsjednik Odbora za ljudska prava i kolika je plaća zastupnika. To su jedine dvije stvari koje su se promovirale. Nije se promovirala supstanca, ništa. Pa nisu se valjda Pelješki most izgradio limuzinom koje je dao Milanović. To je točno. Ili oni koji to ne zanima. Ali ako je projekt europski, onda bi svako od onog dijela koji se odnosi na promidžbu tih europskih projekata, a bavi se javnim temama, htio dio kolača. To da, to može. A pitati o sadržaju kad je kampanja, ne. Nego ignorirati i baviti se jedino plaćama i da što manje ljudi izađe na izbore, to nije dobro. Mi smo učinili sve što smo mogli. Sve, by the book, skupovi, reklame, kako zovu, plakati, digitalno reklamiranje, razgovori s ljudima, odlasci po terenu, sve smo napravili. Ne mogu više, ali očito onda u Hrvatskoj nije takva kriza. Da je kriza, izašlo bi 90% Hrvata i metlom bi nas pomogli. Kad nisu uspjeli 17. travnja, a mi opet to. Ovo govorim da osvijestimo u kakvom mi to komunikacijskom, medijskom, internetskom ozračju živimo. I što je stvarno bitno Hrvati. Evo ga, inače je bilo sve sjajno. Oni su dovoljno motivirali, pa nisu ni oni se baš pretrgli da izađu na europske izbore. Izašlo, ih je, sebe ne smije da to krivim nimalo. Ako je neko... Ne kažem da ste krivi. Ne kažem da ste krivi. Ne kažem da ste krivi. Ja ovdje iščitavam da kažete da jesmo. Ne. Kažem da se izbori nisu pratili kao oni kad se pomagalo stvarati histeriju. Pa izašlo 62,5% pumpanje. Ja ovdje nisam vidio da niko pumpao izbore. Pitajte vaše kolege ko je pumpao te izbore. Ja odradila dvije debate primjerice za temu. Ja nisam vidio. Ja uopće nisam vidio. Niste vidjeli da su vaši išli? Ja medijski nisam to vidio. Ne, ali nije to, gdje je to bilo? Kada? Koliko sam? U TNT-u, nedjeljom ujutro, dakle, jedan od najgledanijih programa N1 televizije. Ja, dobro, onda očito slabo to djeluje na ljudi. Koliko će biti za HDZ lakši predsjednički izbori ove godine, kada na svojoj strani sada imate stranku koja je, kako ste rekli, dovela Zorana Milanovića? Mislite na domovinski pokret? Na domovinski pokret koji ste vi rekli. U vremenu Škora, 100%, pa to je jasno kao da. Hoće li vam sad biti lakše kad su oni na vašoj strani? Pa ne, ali aj sad kad me već vučite za jezik, ja imamo vremena, u biti nemamo vremena nikada ovako pričati. Ajmo se vratiti, šta vi plaćate? Imate plaću, nije vam teško valjda stajati, ovdje čak nije ni vruće. Baterija je kraj, super. Ajmo se sjeti 2015. Ko je spustio Josipovića na onaj postotak? U prvom krugu, se sjećate? Ko je bio kandidat na spektru koji je uzeo dio lijevih glasova protesta? Ko se sjeća? Kako je došlo do li-la situacije u prvom krugu? Niko se ne sjeća. Bio neki tip koji se nazvao Sinčić. 16% dobio u prvom krugu. Po tom modelu je izmišljen Škoro. Da Kolindi napravi isto što je Josipoviću napravio Sinčić. Ko je odustao od
drugo, od izbora u prvom krugu predsjedničkih izbora kad je bio kandidat Milanović kao challenger, a Kolinda na dužnost. Kolakušić, usred kampanje odustaje. On je trebao biti tadašnji Sinčić, ali odustaje. Sjećate se toga? Usred kampanje odustaje. Škoro ne odustaje. Čovjek ne odustaje ni nakon što nije ušao u drugi krug i kaže glasajte za broj 3, a dva listića, a dva imena na listiću. Sam bio u pravu? Jesam. Sam dobro rekao, svaki glas za njega je glas za Milanovića i to se točno dogodilo. Prema tome, svaki predsjednički izbori imaju i to predkalkuliranje, disperzije glasova. Prema tome, tako će vjerojatno biti i sada. Mi zato želimo naći kandidata koji će pobjediti. To je bitno. Podršku Domovinskog pokreta? Da, sad su se okolnosti promijenili. Hvala. To je jako važno. Jel baterija radi?